A u punom je jeku akcija Korak u život kojom se prikupljaju sredstva za visoko obrazovanje mladih bez roditeljske skrbi. U sklopu akcije snimljen je i spot za pjesmu 18 je godina tek u kojem se osim glasnogovornice akcije Severine pojavljuje čitav niz osoba iz javnog života koje su imale zadatak odglumiti poziv na telefonski broj akcije. Čemu ti pocrveniš kad neki ti momak poklonit želi cvijet? Čemu ti pocrveniš kad kaže da volite više no čitav svijet? Ne brini, pred tobom stoji život, stoji cijeli vijek. 18 je godina tek. Pomozite i vi ako možete, poštovani gledatelji, ugodan vam nastavak nedjeljne večeri uz HTV.